Kulturna prosvjetna zajednica Hrvata Šokadija i Sonte osnovana je prije 20 godina. Najznačajnija manifestacija je Šokačko veče, koja je prošlog vikenda organizirana po 18. puta. Šokadija se predstavila pjesmom i plesom, ali bila je to prilika i za podsjećanje na kazališne predstave u kojima su sudjelovali članovi Šokadije. Ovo naše Šokačko veče je u stvari povratak Šokadije poslije ove naše pandemije korone, a justo izgubili smo u jako kratkom roku jedan dobar dio naših članova i s tim smo bukvalno izgubili 15 članova aktivnih. Evo, uspjeli smo se skupiti, održali smo 18. a ne 20. po redu Šokačko veče i nadam se da ćemo sa većim trudom i sa više članova moći jako daleko bolje i kvalitetnije realizovati dalje naše programe i projekte koje želimo. Nagrađeni su i pjesnici koji su sudjelovali na natječaju za lipu rič, a autori nagrađenih pjesama koje su pisane na Šokačkoj ikavici su Božana Vidaković iz Sonte i Josip Dumenđić Meštar iz Bođana. U programu su sudjelovali i Omladinsko kulturno-umjetničko društvo Ivo Lola Ribar iz Sonte, Hrvatska udruga iz Berega Silvije Strahimir Krančević i književnica iz Sonte Ruža Silađe. Šokadija je ove godine uspješno realizirala i projekt prekogranične suradnje sa općinom Vladislavci. Ove godine nam se pružila prilika da realiziramo jedan projekt prekogranične suradnje gdje udruga iz Sonte kao i mi realizirali smo, znači oni su kupili jednu šokačku kuću, išli u preređenje, a mi smo opremili jedan društveni dom. Ovo je bio jedna materijalna razmjena, ali sad naravno u idućih godina ćemo probati to svesti na kulturnu razmjenu, tako da ovo ne bude jednokratna posjeta, nego da zajedno nastavimo našu suradnju. Proteklih godina Šokadija i Hrvatska zajednica u Sonti izgubila je značajna imena. Andrija Ađin, predsjednik mjesnog odbora DSKV-a, Ivan Andrašić, novinar, pučki pjesnik i autor dramskih tekstova i Zvonko Tadijan, predsjednik Šokadije. Usprkos tim gubicima, udruga Šokadija je uspjela održati članove i nastaviti rad.